Barbarić konačno je tek nakon smjene odlučio se rušiti svoju bespravno sagrađenu vikendicu. Da, to vam ponovo pokazuje koliko smo mi zaista pravna država. Protiv njega je pokrenuti kazneni postupak zato jer je ta njegova protupravna aktivnost ne samo prekršajna nego i kaznena, jer se to sve skupa odvija u okviru 1000 metara od mora, dakle obalni pojas. Takvih ima desetine tisuća u ovoj zemlji. Ne vidim desetine tisuća kaznenih postupaka. Naravno, smatram da bi bilo dobro da ih vidim, ali ih ne vidim. Ovdje u slučaju Barbarića to vidim. Ne branim uopće Barbarića, samo hoću reći da je očito u najmanju ruku dana dozvola da se to napravi kako bi se stvorila podloga za odluku, čitaj Plenkovića, ne vlade, da ga se makne sa formalno pravnim temeljem, ne zbog potencijalno korupcijske afere od 10 milijuna eura plin za cent, nego zbog toga jer je protupravno gradio. Posljedica toga u drugoj derivaciji je da to mora rušiti. I to je sva pamet. Ne?